znači Rimljani 8:15-17. Vi naime niste primili duha ropstva da ponovno budete u strahu, već ste primili duha posinjenja kojim vičemo Aba, to jest oče. Znači mi Bogu se obraćamo sa oče, jel? Sam duh svjedoči zajedno s našim duhom da smo djeca Božja. Onda ide analogija. A ako smo djeca Božja, onda smo i baštenici. I onda ide još točnije. Baštenici Kristovi. Može? I evo što želim reći. Znači, ovdje kaže da Duh Sveti, koji propovijeda točnu novozavjetnu poruku, propovijeda dan i noć, to ja dodajem dan i noć, da Duh Sveti tvom duhu propovijeda, tupi, otkriva, podmazuje, ponavlja, otkriva, vrti, trrrr, to dvije stvari koje su blagodati Novog Saveza. Jedna je da se promijenio tvoj identitet, a druga je da se promijenio time i tvoj kapacitet. Amen. I onda želi reći, novi identitet je da smo djeca Božja. Nek se niko ne ljuti, ja ću reći za sebe, ako se neko vređa. Ja prije nego što sam bio obraćen, sam bio đavolsko dijete. Mislio sam, radio i osjećao, ne znajući za njega, točno ono što on hoće. Kad sam se obratio, postao sam svjesno, namjerno, svojom odlukom, odgovorio na ponudu, naravno, postao sam Božje dijete. I time se promijenio moj identitet. Dobio sam novo prezime. Moje prezime je moja prtljaga. Moje prezime je sve što je iza mene. I Bog je uzeo moju prošlost i moje breme i dao mi novi identitet, novo ime i prezime. Amen. Postao sam, ne znam kak se prezivam sad. Ješujić, Ben Eli, ko zna. Ali promijenio se moj identitet. Ako se promijenio identitet, promijenio se i kapacitet. Jel ste, govorimo Bogu Aba Oče, jel smo sinovi Božji, a ako sinovi, to jest ako djeca, onda je baštenici. Baštenici Kristovi. Krist. Jel ima to smisla? I o tom ste čuli 100 puta. Opet vam nisam rekao ništa novo. Ali ono što želim reći, evo, ja to vjerujem. Da proroštvo, propovjed, knjiga, razgovor, koji na bilo koji način meni ne otkriva, gura me u, uči me, ako mi ne omogućava da sam još više svjestan i živim svoj novi identitet i svoj novi kapacitet, to nije novozavjetno proroštvo. Znači, ne pričamo o formi, ne pričamo kroz koju riječ i kroz koju fintu i kroz koga, nego pričamo o sadržaju, a kakav je sadržaj, takav je i utjecaj na kraju. I onda normalno da ako ne propovijedamo, ako ne govorimo novozavjetne poruke, naravno da su ljudi koji to slušaju prepuni krivnje i pasivnog iščekivanja da jedan dan bu valjda došla ona prava nedjelja kad bu se dogodilo to. Međutim, to vidiš da se to ne događa. Šta se čeka? Čeka se da čovjek povjeruje u, ono u novu poruku koju Isus utjelovio, nije u samo ispriču. Amen. Šta to nije super? Znači, ponavljam, srž novosaveznog proroštva je novi identitet i novi kapacitet u Kristu. Koji je to novi identitet? Ja sam pekar, ti si lekar. Ja sam basist, ti si bubnjar. Koji je to identitet? Koji je taj naš novi, univerzalni, opet osobni identitet? Da smo sinovi Boži. To je naš status. Kćeri, djeca Božja. Amen. I svako proroštvo, ako se kune da je novozavjetno, treba me u to gurnuti, treba me o tome ohrabriti, treba me o tome obavijestiti, treba me na bilo koji način u to usaugati. I druga stvar, ako je naš novi identitet, u stvari identitet djece, sinova ili kćeri, onda je naš kapacitet, naš novi kapacitet, ta druga polovica, naš novi kapacitet je ono što zovemo milost Božja. A naš novi kapacitet ili doseg te nove milosti Božje je da mi jesmo njemu i možemo sve ono što može i što je njemu njegov sin. Isusov zemaljski život, ponavljam, Isusov zemaljski život je puni kapacitet milosti za tebe. Prema tome, Isusov zemaljski život je tvoj puni i pravi kapacitet.
I time Isus kao osoba u sebi sadrži savršenu dijagnostiku i savršeni lijek. Zato sam rekao da ni dijagnostika nije na nivou bila. Onda je došla nova dijagnostika, a njegova dijagnoza nije nego evo čovjeka. Ono što smo vidjeli na zemlji. Evo čovjek, ovako se živi, ovako izgleda čovjek, ovako izgleda pravi Adam, ovako će izgledati moje potomstvo. Prema ovom se mjeri koliko ne valjaš i u isto vrijeme znaj da od ovog možeš grabiti, ovo ti dajem. Pravo osvjedočenje o grijeh nije onda smizrenje, plakanje i kukanje nad sobom. Pravedno osvjedočenje o grijeh je toliko je dobar on da ja ne želim više biti ja, nego ja želim biti ko on. Daj mi to što imaš. I onda sam ja osvjedočen, osvjedočenje se ne događa pomoću zakona, nego pomoću primjera. Neki ljudi su se obratili, ili se ti možda obratio zato što je pored tebe samo bio neko ko je vjernik. Neverbalno, samo je tu stajao. Iz nekog razloga kad si vidio njega ili nju si znao sve što s tom nije u redu. A u isto vrijeme to izgleda dostupno, u tome je neverovatna stvar. Ne postoji u medicini da imaš u jednoj stvari i dijagnostiku i lijek. I opet nismo došli. Opet je Isus sve u svemu. Savršena dijagnoza je savršen lijek. I kad ga gledam, znam sve što sa mnom nije u redu. Mislim si, ništa sa mnom nije u redu. Ali iz nekog razloga se ne osjećam kriv. Ne osjećam se posramljeno, ne osjećam se jadno. Imam osjećaj da je pokajanje, da je to najbolja stvar koju nam Bog nudi. Koji sprečava jedino ponos. Ne treba ništa, ja ću. Ma sve mi treba. Želim ko on mislit, govorit, molit, hodat. Sve želim biti ko on. Nikad možda to neću biti, ali ja to želim. Jer to je novi zavjet, to mi je dostupno, to želim biti. To je moje pokajanje, to je moje obraćenje. To je toliko veselo, to je takva dobra razmjena u kojoj ja ne dajem ništa, a dobivam sve. To je poruka Novog Saveza. Amen. Amen.